Djelatnici Karita sa Splitsko-Makarske nadbiskupije posjetili su u nedjelju 12. prosinca Splitsku župu Gospe od zdravlja, te su predstavili rad Karitasa. Ova nedjelja Karitasa ima svoj moto radozdarivanja put obraćenja. Na trgu Gaje Bulata ispred Gospe od zdravlja prodajemo kolače koje su nam naše časne i naši donatori i prijatelji iz Vrgorca radili i sam novac koji prikupimo od ove prodaje, to jest od ovih donacija, ide isključivo za naše blagovalište, kao i sav prihod koji se prikupio nedjelje Caritasa, ide isključivo za eto, to blagovalište koje imamo tih otprilike stotinjak toplih obroka koje na svakodnevnoj razini dajemo ljudima. Karita Splitsko-Makarske nadbiskupije ima više projekata, među njima sklonište za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja i dječji Karitas u koji tjedno dolazi oko 200 obitelji po trepštine za djecu, mali kućni hospici, drva za ogrjev. Ove godine podijelili su 121 stipendiju za učenike i studente slabijeg socioekonomskog statusa. Tu je i Karitasova košarica, potom oko 100 bolesničkih kreveta koje besplatno posuđuju. Njihova udarna akcija je 5 za 1. Program se provodi zajedničkom brigom pet obitelji za jednu obitelj koja je u potrebi. Svaka obitelj mjesečno uplaćuje financijsku pomoć u iznosu od 100 kuna, odnosno potrebita obitelj dobije 500 kuna mjesečno. Svi koji žele dati svoj doprinos potrebnima, bilo volontiranjem ili materijalnom pomoću, mogu se javiti u Karita Splitsko-Makarske nadbiskupije skrbiti za ljude u potrebi dio je našeg svakodnevnog poslanja stoga je svaki naš način uključivanja i podupiranja rada karitasa tijekom cijele godine dobrodošao darujmo i obradujmo